single word was said. No final kiss, the seal and ease. And I had no idea of a state we were in. And I know I have a fickle heart and a bitterness. Prekrasno. Kako se zovete? Ivana. Odakle nam dolazite? Iz Zagreba. Iz Zagreba. Iz Zagreba. Iz Zagreba. Dobrodošli iz Zagreba. Znači, neće biti problema kad budemo imali probe. Tu ste odmah. Zar problema ima? Evo, u hipu ste odmah. Opa, pa, pa, tu ste. Bravo. Teška pjesma, jako teška pjesma. Onak jedan lijepo, kristalno čist glas. Hvala. I toliko emocija u tom glasu da ono, stalno sam čekala da me nešto dotakne. Da, i vi ste mi stvarno jedna od boljih audicija koje sam čula. I stvarno sam ono, uživala sam. Evo. Baš je bilo lijepo, prozračno. Pjesma koja nije toliko poznata masovno. To je neki puta ono, i možda i bolji izbor za ljude koji ovako se izlažu. Jer nema toliko puno usporedbe sa nekim, kao sa nekim mega, mega hitovima, jel? Tako da vidim da pametno biraš i vidim da si pametna cura i nema s tobom problema. Dečak, apsolutno se slažem sa svojim kolegama. Indira i Žak su rekli i iskoristili sve riječi hrvatskog jezika. Da. Da, ja sam se isto okrenuo. Oni od svojih predivnih frizura i lijepih riječi ne vide dalje od svojih stolica. Ima ti još puno više. Ja ću samo biti presretan ako dođeš u moj tim, a vjerujem da je to dovoljno za početak. Mogu ja pomoć ovako? Nemoj mi pomagati. Ne tebi. Okay. Ne tebi, nego njoj. Jesi li da? Jesam. Okej, pucaj. Definitivno, evo moj izbor, zato što sam iz Zagreba Beauty i zato što jako volim Žaka. Čestitam. Bog društvo, pozdrav svima na YouTube-u i hvala vam što nas pratite. Pretplatite se na The Voice Croatia, uživajte u sjajnim nastupima i ostalim sadržajima i budite uz nas. A gdje je svega više? Na mobilnoj aplikaciji.